Evo, dobar dan svima i vezano na upite od vas kolega novinara za presicu danas od kolege Beljaka i Lenarta. Ono što želim prije svega naglasiti da, kao što ste već vidjeli zadnje dvije godine, socijaldemokrati na čelu sa našim predsjednikom Davorkom Vidovićem imaju smjer ozbiljnosti, tolerancije, političkog sadržaja i ono čime se mi bavimo to su politike kako promijeniti ovu zemlju i kako našim građankama i građanima omogućiti da bolje žive. Vezano za presicu Hrvatske seljačke stranke, mi smo sa Hrvatskom seljačkom strankom potpisali politički savez koji je bio prije svega utemeljen na 6 točaka kako mijenjati Hrvatsku. Nismo razgovarali o stolicama, nismo razgovarali o foteljama, to sam vam već komentirao zadnjih par tjedana. Samo smo gledali kako napraviti bolju Hrvatsku za naše građane. Očito se kolega Beljak upetljio sa Peđom Grbinom oko stoličarenja, to se nas ne tiče, već davno je za nas ta priča završena. Socijaldemokrati sa laboristima, sa demokratima nastavljaju na politikama i na stvarima kako napraviti bolju Hrvatsku za naše građanke i građane. Nećemo se miješati u unutarnje strane HSS-a. Kolega Beljak je rekao par neistina, ne mislim ga ni demantirati ni komentirati, bilo mi ga čak i žao kad sam ga vidio danas na presici samog kod duha. Prema tome, za socijaldemokrate je to završena priča, mi idemo dalje u kupljanje i idemo onim smjerom kojim idemo zadnje dvije godine, ne lupanjem po klupama, ne vrijeđanjem, ne populizmom, ne aktivizmom, bavit ćemo se političkim sadržajem u interesu građanki i građana ove zemlje, kojima je ovog cirkusa, stoličarenja, klijentelizma, korupcije preko glave. Za socijaldemokrate, naše partnere, HSS je završena priča, želimo puno sreće i jednima i drugima, neka se petljaju oko funkcija i fotelja, mi tih problema nemamo jer nam to nikad nije bilo u prvome planu.